doslovno dnevnoj bazi koji su se prije svega događali između glavnog stožera i Ministarstva obrane, gdje smo pokušavali tražiti pitanja na odgovore koje su nameću s obzirom da je u procesu projekta Bradley koji je započeo još 2017. godine, događale se brojne promjene od onog trenutka kada je projekat započet. Te promjene se prvenstveno događale po pitanju samoga tipa vozila koje treba ući u kao materijalni resurs u Hrvatsku vojsku s ciljem formiranja srednje pješačke brigade. Na kompletno njegovo utjecaj koji će imati na proračun Ministarstva obrane i na sva ona buduća ulaganja koja su potrebna uz ostale projekte da bi se ostvarila NATO cilj koji je zacrtan za 2026. godinu. Iskreno, volio bih da je ovaj proces išao jednim pozitivnim putem, drugačijim putem kao što je to recimo bilo slučaj nabavke višenamjenskih borbenih aviona, kada imate formiranu međuresornu skupinu, kada na jasnoj metodi definirate što su vaše očekivanja od vozila, odnosno od materijalnog resursa, koje zadaće očekujete da s njim izvršavate i što se događa u pitanju budućeg razvoja ulaganja. Kod slučaja Bradley to nije tako, zato što je dogodilo se jednostavno da je išao principom da američka vlada vam daje jedan dio donacije, dok jedan dio plaćate. To je u ovom slučaju vrijednost koju ste mnogo puta ispomenuli samim medijima. Riječ je o iznosu koji dolazi kroz program vlade Amerike od 45 milijuna dolara, dok 153 milijuna dolara Republika Hrvatska mora osigurati unutar vlastitog proračuna kroz određeno razdoblje, gdje se uvodi određeni tip vozila koji je u ovom slučaju, ja bih rekao, niže razine opremljenosti nego što je to bilo prvotno dogovarano i sa toj niže razine opremljenosti vozila treba biti uključena naša tvrtka Đuro Đaković u jedan oblik dovođenja toga vozila u stanje u kojem bi ih koristila Hrvatska vojska. 2014. je došlo u prvih razgovora kad se krenuo projektom Bradley, krenulo se u verziji M2A3. Dakle, to je verzija koja se danas koristi u američkoj vojsci uz verziju koja još naprednija M2A4. Na verziji M2A3 ste imali priliku, kako sam rekao, biti u vojnim vježbama. Međutim, američka strana je u jednom trenutku rekla da one nisu mogućnosti isporučiti vozila M2A3, nego M2A2ODS. Skladišni prostor u Americi, gdje je određeno tijelo koje je bilo formirano prvenstveno ispred Ministarstva obrane, glavnog stožera, obišlo određeno vozilo između PIXSELL vozilo, odabrao PIXSELL vozilo koje bi trebalo biti jedan dio ove donacije, gdje bi se trebalo kupiti. Tada se postavlja prvo pitanje modernizacije, odnosno dovođenja na verziju A3, dakle ono što je bilo prvotni dogovor i to je odnijelo određeno vrijeme, čak i u jednom trenutku bila je prihvaćena u ovaj na takav način. Prije saznanja kako će to izgledati, intenzivirali se sastanci sa naše strane po pitanju ovoga. Iskreno, kako sam i rekao, volio bih da je taj proces išao drugačije i da smo mi formirali što želimo borbena vozila pješaštva na koji način, ali onda je to jedan drugačiji put. Prvo slučaj koje smo imali na više namjesta borbena vojna. Pre